Stranke Srđe Grad i Možemo održale su konferenciju za medije na temu u javnosti dostupnog nacrta prijedloga zakona o pomorskom dobru i morskim lukama. Kako kaže Marko Giljača iz stranke Srđe Grad, zakon je izazvao niz kritika. Mi smo očekivali neku izmjenu zakona iz 2003. koji je zastario i uistinu je potrebno u to uključiti jako puno faktora i ljudi koji se brinu o obali i svemu ostalom. Međutim, kritika javnosti koja je upućena na ovaj zakon, sasvim, odnosno na ovaj nacrt koji je izašao u javnost, sasvim jasno upućuje na to da ljudi nisu zadovoljni i da očekujemo da će istinski prijedlog zakona koji izađe pred saborske zastupnike i koji dođe u javnu raspravu biti puno kvalitetniji od ovoga nacrta koji smo imali priliku vidjeti. Giljača problematičnim smatra nedostatak stalne kontrole nad postojećim koncesijama, kao i problem devastiranja obale. Ističe i kako se na organiziranim tribinama jasno vidi što građani žele ili ne žele. I zajednički nazivnik svih tih tribina je zapravo da građani prepoznaju jedan istinski grabilež prema javnom pomorskom dobru i jednu istinsku pritisak koji investitori vrše upravo prema prvom redu obale. I zbog toga napominju kako paralelno s time postoji jedan nedostatak stvarne kontrole nad postojećim koncesijama, kao i da postoje brojne devastacije obale od nasipanja preko nelegalnih građevina i svega ostaloga. Na sve se osvrnula i Sandra Benčić iz stranke Možemo. Naglašava kako je dobro što se jasno definira granica pomorskog dobra, ali je nacrt zakona proglasila problematičnim po nekoliko točaka. Napominje pitanje komercijalizacije i davanje isključive koncesije za plaže u nenaseljenim mjestima. Osvrnula se i na legalizaciju nasipavanja obale. Objašnjava kako se to koristi da bi se dio mora oteo moru, a kako bi se proširila plaža. Dakle, ne možemo dopustiti takvu razinu devastacije gdje ćemo ugroziti kompletan obalni okoliš zato da bi si neko stavio 50 ležaljki više. Da se razumijemo, najčešće se nasipavaju plaže da bi oni koji su dobili koncesije si mogli ležaljkicu više staviti. Ako naš turizam se bazira na ležaljkama, koliko ležaljki imamo na nekakvoj plaži, onda mislim da možemo staviti ključ u bravu. Đuro Capor iz stranke Srđe Grad ističe kako se u isto vrijeme kad i nacrt novog zakona u fokusu javnosti našla i strategija razvoja turizma. Napominje i kako dokumenti nisu odgovor na uzurpaciju pomorskog dobra, kršenje koncesije, betonizaciju obale, a kao primjer koristi Marinu Frapa. 400-500 građana grada je moralo otići ko zna gdje i tražiti svoje vezove negdje drugo. Da bi dakle, neko koji je blizak strukturama na vlasti ugurao ovaj projekt tamo gdje mu nije mjesto. Srđevci su zaključili kako novi zakon predviđa formiranje funkcionalnih cjelina, te se time otvara novi način jedinicama lokalne samouprave za omogućavanje naplate velikog dijela pomorskog dobra.